Novi Zagreb, kodno je ime za izmjene GUP-a prema kojima bi na mjestu hipodroma i velesema mogao niknuti zagrebački Manhattan. O projektu u gradu malo je službenih informacija, poznato je tek da bi se na području hipodroma i velesema trebao graditi stambeno-poslovni kompleks, ali i mogući tematski park, te sasvim sigurno vidikovac, i sve to za £500 milijarde eura. Više o projektu vidljivo iz skice u natječaju za gradnju vidikovca tvrtke X-Development, tvrtke kćeri Eagle Hills, čim je šefom gradonačelnik Bandić bio na sastanku u Dubaju. Prema skici bi vidikovac trebao biti na mjestu sadašnjeg hipodroma, na cijelom području zamišljena su još 3 trga, zeleni koridori, 2 avenije, pa čak i tramvajska linija. Građani podijeljenih mišljenja. U slučaju da ovakva stvar i prođe na gradskoj skupštini, misli podnijeti prijavu visokom upravnom sudu u roku 30 dana, gdje ćemo tražiti ocjenu zakonitosti. Živi zid.